Međutim, isto tako, htjeli smo i da dio tih podataka koji opet u skladu moguće s obzirom na različite direktive o zaštiti osobnih podataka, znači GDPR, da isto tako ti podaci do neke mjere budu dostupni i građanima. E sad, ono što grad Zagreb i gradska uprava mogu vidjeti potrošnju po pojedinim obračunskim mjestima, međutim, za sada, s obzirom na GDPR i ugovore sa opskrbljivačima, se vizualno može prikazati potrošnja ovih energenata na razini mjesnih odbora i gradske četvrti. I ono što u sljedećem, mogu reći, vrlo kratkom razvoju na mjesec-dva, ćemo isto tako staviti tu potrošnju na razini blokova bojama. Tako da se vizualno, neće se moći dobiti konkretni podaci što je bilo kršen GDPR-a, ali će se moći napraviti usporedbe na razini ulice gdje ima neka veća, u odnosu na susjedne ulice, susjedne zgrade, veća potrošnja vode, manja potrošnja vode, tako da se vizualno vidi u kojoj kategoriji se određene zgrade nalaze. Radi se o energetskoj obnovi zgrada javne namjene. Naime, htjeli bi da građani mogu pratiti na koji način grad Zagreb unapređuje energetsku učinkovitost svojih javnih zgrada. Znači, tu govorimo o vrtićima, školama, zgradama gradske uprave, kulturnim ustanovama i svim drugim zgradama javne namjene kojima je osnivač ili vlasnik grad Zagreb. A posljedice da se vidi taj napredak u smislu na ono što se već do sada napravilo, mogu reći da do sada bilo oko 80 zgrada javne namjene gdje je završila energetska obnova, ukupno preko 200.000 kvadrata i to su investicije od preko 420 milijuna kuna. Međutim, do 2030. godine imamo jako ambiciozne ciljeve, znači od ovih 80 zgrada želimo ići čak na 50% svih zgrada u vlasništvu grada Zagreba koje će proći energetsku obnovu. Znači u sljedećih 8 godina, ili ajmo reći prilike u dva mandata, želimo polovicu svih zgrada javne namjene obaviti energetsku obnovu tako da puno manje troši energije, što nije samo bitno za smanjenje troškova, nego isto tako bitno za smanjenje emisije stakleničkih plinova, jer vidimo i ovih dana, nažalost, posljedice i u Hrvatskoj i širom svijeta klimatskih promjena koje se sve više i više, nažalost, pogoršavaju.